U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Ovaj hram i ovo mjesto posvećeno imenu Božijem i Majici Božijoj, iako se nalazi u prostoru jednog grada i jednog naroda, ipak on svojim porijeklom ne pripada ni ovom narodu, ni ovom mjestu. U onom ograničenom smislu i vremena i prostora. Iako se nalazi ovdje u našem gradu, iako se nalazi u našem selu, gdje su nam se djedovi i prađedovi i rađali i ženili i umirali, ipak on potiče ne od naših djedova, ni od naših prađedova. On nije ograničen ovim prostorom i ovim mjestom. I običaj i ovog prostora i ovog mjesta, a to važi za sve pravoslavne hramove, mi danas i konkretno govorimo o ovom našem podmajinskom hramu, ali to važi za sve hramove, ne zavisi, braće i sestre, od običaja, jer oni se mijenjaju. Znate, više nisu isti običaji u Budvi kao što su bili. Običaji su danas drugačiji, promijenili su se. Slušamo one koji su još živi, starci, pa gledaju narod i praktično ne mogu da vjeruju šta se sve dešava i kojom brzinom se sve to mijenja. Nažalost, u najvećem broju slučajeva na gore, velika deformacija. Čak to primjećuju i u svojoj kući, u svojoj porodici, posmatrajući svoju djecu. Dakle, novi običaji, nova pravila ponašanja. A ono što je ostalo isto, i što će biti isto dok god bude vremena za promjenu, daj Bože za pokajanje, to su hramovi. To je i ovaj naš hram. Koliko god se običaj mijenjali u ovom selu i u ovom narodu, hramovi će ostati isti. I običaj, blagoslovi crkve, isti kao što su bili i u drevna vremena. A to sve pokazuje i dokazuje da crkva ima drugo korijenje ili drugi korijen, drugo porijeklo. I ona se ne mijenja pod pritiscima naših promjena. A otkuda njoj ta sila, braće i sestre? Vidimo da se u kući situacija mijenja, da sinovi nisu kao roditelji, da kćeri po ponašanju često ne liče na majke, a o ponašanju njihovih baba, djedova, vrlo često ne može biti ni riječi, jer to se ne može ni porediti. A otkuda onda crkvi ta sila da bude postojana, da bude ista, bez obzira na velike, vrlo često i nagle promjene? To je pitanje koje treba svi da postavimo, braći i sestri. Mi osjećamo, evo vidite, svi vi nečim možete da utičete. Roditelji mogu da utiču na djecu, na ovaj ili onaj način. Ili ako nam pozicija to dozvoljava, pa da utičemo, da mijenjamo svojom voljom stvari. Na bolje ili na gore. Međutim,
na crkvu ne možemo da utičemo. To svi osjećamo prirodom. Možemo da joj se protivimo, možemo da je izbjegavamo, možemo da hulimo na nju, ali da je mijenjamo ne možemo. Možemo tenkovima da nasrnemo na fizičke objekte, to je hramove. Možemo fizički da nasrnemo na svešteno služitelje. Možemo da rušimo, ali da mijenjamo ne možemo, braći i sestri. A otkuda ta sila? Ovaj praznik sretenja otkriva nam otkuda. Sveti starac Simeon Bogoprimac, on je bio jedan od sedamdesetorice najumnijih ljudi onoga vremena u Izraelu. Veliki poznavalac sveštenoga pisma, knjiga proročkih i zakonskih, uopšte knjiga Staroga Zavjeta, dakle veliki um. Mnogo veći nego što su to današnji intelektualci. To ne može ni da se poredi, braćo i sestre. Veliki um. I on je bio jedan od sedamdesetorice prevodilaca koji je angažovao egipatski car Ptolomej da mu prevedu sa jevrejskog na grčki te spise, jer je bio, kako predanje kaže, veliki ljubitelj knjiga, osnivač čuvene Aleksandrijske biblioteke. I za taj posao bili su angažovani vrhunski poznavaoci i oni koji će biti kadri da prevedu te sveštene i za prevod nelake spise. Simeon je bio jedan od njih, čisto da znamo da nije bio neki starčić koji je to prosto živio, hodao u hramu, ulazio i eto nabasao na živoga Boga. Ne, braćo i sestre, mnogo dublja pozadina, mnogo dublja. Da sad ne govorimo o pojedinostima, a bilo bi dobro da pretražite malo i da se upoznate s tom pričom kako su oni prevodili, kako se sve to odigravalo. Vrlo zanimljivo kako su bili odvojeni, prevodili, pa je sve to bilo nekako na čudesan način usaglašeno. I sa tog prevoda sedamdesetorice mi Sloveni imamo prevod Staroga Zavjeta. Tako da smo u srodstvu sa Simeonom i po tomu i na taj način. I on prevodeći odlomak iz proroka Isaije, u kome piše: i gle, djevojka će začeti i roditi sina, njemu ne bi jasno kako to djevojka. A djevojka je djeva, braćo i sese, nećemo zvati, pogotovo danas, sve žene, pa makar one bile i mlade djevojkama, jer djevojka je djeva. Nažalost, danas sve manje djevojaka, a sve više bludnica. I on kaže u sebi: kako to može djevojka da začne i rodi sina? To ne može biti. I zaista, do tada i nije bivalo. I dopusti sebi da prepravi i napiše: žena će roditi, žena će začeti i roditi sina. I u tom trenutku, čim je to pomislio, i krenuo rukom da prepravlja, angel se javi, zaustavi i reče: ne diraj to. Tako će biti, tako je napisano, tako je Duh Sveti objavio prorocima, tako je Isaija zapisao, tako će i biti. A ti bit ćeš živ dok ne vidiš
ispunjenje ovih riječi i ovoga proroštva, dok ne vidiš Hrista Gospodnjega. I zaista, braćo i sestre, sveti Simeon Bogoprimac je živio po predanju 360 godina. Ljudi su umirali, pratio je generacije, dočekivao njihove sinove, pa zajedno sa sinovima živio, sinovi starili, umirali, on dočekivao unuke, unuci starili, umirali, a on i dalje čeka. Gospod svojom silom dade mu da živi i da dočeka i da ga sretne, da ga u ruke uzme. I mi danas u ovom čudesnom prazniku sjećamo se tog događaja. Svo vrijeme, braćo i sestre, Simeon je čekao svaki trenutak svih tih dana i godina, bio je ispunjen čekanjem i dočekao je. Duh Sveti ga je doveo u hram i evo Presvete Bogorodice, 40. dana po rođenju, dakle po Božiću, po zakonu koji je Gospod dao Izrailju da se 40. dana dijete i prvijenac donosi u hram i posveti Gospodu, Gospod poštuje zakon, ispunjava ga i time nas, kako uči Sveta crkva, uči poslušnosti i liječi od neposlušnosti. A Simeon, dubok čovjek, primivši ga u ruke, kažu da je bio izuzetno neobičnog izgleda, neka velika bjelina, ne samo od sjedine, nego od nade, od iščekivanja vječnoga dana i vječnoga života. Dočeka ga, uze ga na ruke i onda izgovori one riječi koje svakodnevno izgovaramo na večernjem bogosluženju. Sada otpuštaš u miru slugu Tvoga Gospodu, jer vidješe oči moje spasenje Tvoje, koje si ugotovio pred licem svih naroda, svjetlost da obasjane zna Božce i slavu naroda Tvoga Izraelja. Ovdje je nešto važno da primijetim. Jer vidješe oči moje spasenje Tvoje. Šta je to Simeon još vidio kad i spasenje, to jest spasitelja, vidi? On je morao da vidi problem, braće i sestre, morao je da vidi ugroženost, bolest, smrt i veliko ropstvo. Od koga, vidite, to je mnogo važno, od koga može da nas oslobodi samo Sin Boži i Sin Djeve, onaj koji neće imati korijen u našoj prirodi, koga ni jedan čovjek u bedrima ne nosi i u sjemenu. To je mnogo važno, vidite, ovaj praznik želi to da nam poruči, to da znamo i tu razliku da pravimo, jer je velika razlika. Onaj koga Simeon drži, braći i ses, i u kome spasenje vidi, on nije od čovječijeg sjemena, on nije od čovjeka, jer u čovjeku, to je znao Simeon, nema spasenja. On je čekao čovjeka koji će oca imati na nebesima, kome će Bog biti otac, a koji će prirodu ljudsku, našu prirodu, uzeti od djeve. Ne od žene, nego od djeve. I time postati novi čovjek,
novi Adam, dati nam novi korijen, ili, kako ga naziva Sveti Otac Grigorije Palama, postati obnovitelj prirode, koja je do njegovog dolaska bila pokorena smrti zakonu grijeha i bez obzira koliko dobro živjeli odlazila u ad. Svi braće i sestre, ljudi odlazili su u ad i sveti Simeon Bogoprimac, iako je vidio spasenje, otišao je u ad. Naravno, sa nadom na vaskrsenje, na oslobođenje, jer je vidio spasitelja i zaronio sa vjerom da će ga Gospod podići. I bio je prorok dolaska Gospodnje, zaključanim u adu, prije Jovana Krstitelja. Jovan je rekao, evo ga, samo što nije stigao, a Simeon je objavio da dolazi, da je tu, da ga je vidio, da ga je dotakao. I od tog trenutka u adu biva drugačije. Ono što je za nas danas važno, jeste da prepoznamo isti problem, i naše vrijeme ima isti problem, ukoliko ne drži Spasitelja u rukama, ukoliko ga ne srijeće, ukoliko ga ne iščekuje, ukoliko ga ne vidi, ne sagledava kao prisutnog u crkvi njegovoj, u crkvi apostolskoj, u crkvi pravoslavnoj. Mi, braćo i sestre, ne možemo da riješimo, bukvalno, ni jedan jedini problem bez njega. Mi ne možemo da riješimo glavni problem bez njega. Postaje dosadno, postaje zamorno, ubitačno posmatrati sve te pokušaje, promjene, revolucije, evolucije, gluposti i besmisla. Potrage za spasiteljima, a svi oni nose bolesnu prirodu, svi su oni od bolesnoga oca, od bolesnoga đeda. Svi oni rađaju bolesnike, to je sve bolesno, jer je palo, priroda je bolesna, braći i sestri. Svi vi ovdje i mi zajedno s vama i svi ljudi, to je sve bolesno. To se začinje bolesno, živi bolesno, umire bolesno i daje bolesno potomstvo. Takav je, braći i sestre, zakon grijeha. Duboko smo ugroženi. I Simeon, znajući to dobro, on je znao problem, to su veliki ljudi. On je znao taj problem, zato se on tako raduje. Jer vidi spasenje, ne samo svoje, nego vidi svjetlost koja obasjava lice svih onih koji su u tami i koji žude za svjetlošću, za istinom, za pravdom, za smislom, za životom vječnim, za pravdom vječnom. Obradovao se kao prorok Duhom Svetim, vidio je i naša lica. To je veliko viđenje svetog Simeona, ne bi ga crkva istakla i davala nam svakog dana da ponavljamo te riječi, jer nas je u duhovnom viđenju sve vidio, obasjane tom svjetlošću. Svakoga koji se spasava imenom Božim, i u zajednici sa njim, vidio je Simeon, doživio, i njegova radost je bila velika, vaseljenska radost. Ali, braće i sestre, on se radovao, ne onome što mi danas gledamo i čemu se radujemo, smijući se kao maloumni, kreveljeći se, zabavljajući se, radujući se susretima sa mrtvim, sa bolesnim, sa zlim, vrlo često zlim, sa onima koji nas na obmanu navode i u obmanu uvode. On je držao u rukama samo jedno dijete i ništa više. A mnoge, ponavljamo, mnoge je znao,
mnoge je gledao, proroke je znao, proroke je slušao, Duhom Svetim vođen on govori. Pazite, to je tako dragocjeno viđenje i tako precizno navođenje, da ako ga promašimo, promašili smo sve. Duhom Svetim navođen. Ovo je svojevrsno bogojavljenje. Duhom Svetim navođen drži to dijete. I kao da u trenutku zaboravlja na vrijeme, zaboravlja na prostor, on vidi vječnost, vidi Spasitelja. Ali samo u njemu. On ne očekuje više nikog drugog. On je dočekao i u miru biva otpušten. Sad može i da umre. Tako i mi, braćo i sestre, ako ne prihvatimo Gospoda Isusa Hrista, ako ga ne prihvatimo vjerom u njegovo ovaproćenje, jer vidite, mi ne možemo da prihvatimo istine naše crkve, mi ne možemo da učestvujemo u svetoj liturgiji, vjerujte, to će biti samo jedno naporno kretanje. Pokušaj da se krećemo, ali mi nikud nećemo stići. Mi ćemo samo napraviti neki lom, neku štetu sebi ili drugome. Mnogo je važno da prihvatimo istinu, da povjerujemo. U temeljnu istinu, u temeljni dogmat naše vjere, da je Bog postao čovjek. Od Duha Svetog i Marije Djeve, da se rodio kao čovjek, a da je u isto vrijeme i savršeni Bog, i savršeni čovjek, i da je samo On Spasitelj, i da nam je samo u njemu isceljenje, ni u jednom drugom čovjeku. I tek onda mi možemo ovom prazniku da se radujemo, tek onda mi možemo ruke da pružamo i kao Boga u tijelu da ga držimo, kao što ga držimo. Evo i danas ćemo ga držati noseći sveti putir. I danas ćemo ga sresti, danas ćemo ga primiti u naša srca, u naše duše, njegov život, njegovu svjetlost, njega kao istinu, njega kao Spasitelja i mi primiti. Ali moramo vjerovati, braći i sestre, da je On jedini Spasitelj, da bez njega nema Spasitelja. A da njega, to je mnogo važno, on to traži, možemo naći i uvijek ga imamo u našoj crkvi i u našoj svetoj i božanstvenoj liturgiji. Oni koji pokušavaju da riješe svoje probleme, kao što ljekar pokušava da nekako zaustavi kancer koji je u razvoju, kao što medicina pokušava da nađe lijek na razne načine, eksperimentišući da te ćelije, zločudne ćelije, zaustavi u mrtvi, pa nikako da se snađu, jer priroda emituje druge, priroda je bolesna. Tako i mi, kad bismo našli zajedno sa tim ljekarima lijek protiv tih smrtonosnih bolesti, mi bismo se obradovali. Pa bi isti taj ljekar i naučnik rekao, danas vidjek spasenje, jer evo formule, evo lijeka. Međutim, to bi bila intervencija vrlo lokalnog karaktera. Prirodu ne bismo mogli da izliječimo, ona bi i dalje ostala bolesna. A ono što danas primamo, obratite pažnju, ovo su veliki darovi, velika davanja, a naše očekivanja male, sićušne, sitna, sitna, sitna. Ovo je veliko što gospodari. Ovaj praznik nudi nam mnogo više i mnogo dublje od toga. Nudi nam novu mogućnost, novi temelj, novi korijen, nudi apsolutnu obnovu. Sve da bude novo, sve novo, braćo i sestre, i to novo da bude uvijek zdravo, da ne bude pričasno grijehu i smrti,
i da đavo tu ne može da vlada. Ovo tijelo koje nam se nudi, ono je novi čokot i ono je spasenje za sve one, pazite, Sveti Grigorije Palama pravi tu razliku, priroda obnovljena u Hristu Isusu, ona je ponuđena svakom čovjeku i ljudskoj prirodi uopšte. Međutim, mogu da je prime samo oni koji kroz crkvu, kroz svete tajne, kako Sveti Grigorije podvlači, krštenja, miropomazanja i svetoga pričešća, prilaze sa čistom vjerom. I ta nova priroda izliva se, uliva se u oboljelu prirodu onih koji crkvi pristupaju sa vjerom i pokajanjem. I naša priroda, do tada oboljela, duboko oboljela, bez lijeka i bez spasenja, evo sreće spasitelja. Jer vidješe oči moje spasenje tvoje, koje si ugotovio pred licem svih naroda. Ugotovljen lijek, braćo i sestre. Evo čaša koja će da nas izliječi. Evo svetoga putira, evo svetoga pričešća. Da nas liječi od smrti, od grijeha i od demona da nas štiti. A puna je i prepuna i u ovom hramu i u svim hramovima. Međutim, mi ne čekamo Hrista. Mi, kako je pjevao sveti vladika Nikolaj, izgleda čekamo bolje vrijeme. A šta će ti vrijeme donijeti sem bolest? Šta će ti dani donijeti sem bolesnike? Šta sve ovo što smo regrutovali, ovo pametno, ovo mlado, ovo spremno za promjene, šta će ti to donijeti? Bolest. U grijehu ga zače majka njegova. I grijeh će da živi u njemu, da se razvija, da se emituje i da ruši. Sve je gore i gore, iz generacije u generaciju sve gore i gore. Grijeh se progresivno uvećava. Jedini koji može da nas izbavi, da izazove suštinske promjene, jeste onaj koga Simeon danas prima srijeće i nama radost prenosi da ćemo ga dočekati. On ga je primio. A gdje je on danas? Evo ga ovdje, braće i sestre, da ispuni i naše ruke, i naša srca, i naše živote, i naše domove. Ukoliko ga dočekamo u pravoslavnoj pobožnosti, u liturgijskoj pobožnosti, u saglasu sa svetim ocima i svetim precima, sa svetim apostolima, sa svetim predanjem naše crkve, on će donijeti život i spasenje, punoću života. Ukoliko ga ne sretnemo, ukoliko ga ne dočekamo, ostaćemo u tami, u mraku, u velikoj tami i u velikom mraku. I u vremenu, a u onom vijeku progutaće nas oganj, braćo i sestre, neugasivi. Velika radost Simeonova izazvana je velikim strahom. Velika radost Jovana preteče, izazvana je velikim strahom. Velika revnost svetih apostola za propovjed evanđelja spasonosnog, izazvana je strašnim viđenjem ognje neugasivo. Veliki propovjednici, veliki učitelji naše crkve, veliki naš Sava sveti i čitav njegov podvig, bili su motivisani i ljubavlju prema bližnjima, naravno prema Bogu, ali i strahom da ne uđu u prostor vječne muke. A znao je, ukoliko se narod ne sretne i ne dočeka Gospoda Isusa Hrista, kako? Onako kako su i sveti Simeon i sveti apostoli i svi naši svetitelji dočekivali, kroz liturgiju, kroz pričešće, kroz život vrlinski i podvižnički, da će propasti. A ko će tu propast da izazove?
Nama niko nije potreban, braće i sestre. Mi nemamo neprijatelja, znate. Vladika Nikolaj kaže da su neprijatelji surovi prijatelji. Mi imamo neprijatelja u nama samima. Naša priroda, zamislite kakva je tu ugroženost, je naš neprijatelj. Ćeš da provjeriš? Opusti se malo. Ajde, izađi iz crkve. Kaži, evo, neću ići na liturgije, neću postiti, neću se moliti, gledat ću ono što mi svijet nudi. Opusti se i nećeš čekati mnogo. Za svega mjesec dana ima da pobjesniš. A ako si ušao u prostor crkve, pričešćivao se, pa napraviš pauzu, bit će potrebno mnogo manje od mjesec dana, jer ti procesi su mnogo brzi. Tri dana nepažnje izaziva velike promjene na gore, jer je priroda gladna, pala priroda. U nama je neprijatelj. Jedini ko može to da promijeni, jeste Hristos Gospod, jeste crkva pravoslavna. Da se presadimo, da se nakalemimo na njega, da on postane naš korijen, naš život, naš smisao. A da bi do toga došlo, mi moramo iščupati gordost iz sebe. Jer Hristos mora da postane naša duša. Ne živim više ja, kaže veliki apostol Pavle. Hristos živi u meni. A mi, braćo i sestre, ne živimo tako. Mi poštujemo Hrista na ovaj ili onaj način. Ima tih raznih oblika pobožnosti, kao što ima raznih haljina i odeždi. Hristos treba da postane naš život, novi korijen, suština našega bića. E to je ovaj praznik otkrio, to ovaj praznik nudi, na to smo mi pozvani, na mnogo dublju pobožnost i mnogo bolji odnos prema crkvi, prema liturgiji, prema onome koga evo Simeon danas prima i kome se beskrajno raduje. Ajmo i mi, braćo i sestre, uz Božju pomoć, uz pomoć Duha Svetoga, Duh Sveti će nas tu i tekako pomoći i naučiti, da dočekamo Gospoda kao jedinog spasitelja, izgubimo nadu u knezove zemaljske, u moći naše prirode. Ona je beživotna, ona je bolesna, nego se sjedinimo sa Gospodom našim, evo kako nas crkva uči, evo i danas ćemo demonstrirati kako to izgleda, ukoliko nije bilo dovoljno ono što smo do danas činili i gledali. Ovom liturgijom mi demonstriramo ovu istinu, potvrđujemo da je zaista Gospod živ, da je prisutan i ukoliko ima vjere u nama, da isceljuje, da daje novi život, život vječni i blaženi. Neka bi ga i mi dočekali danas, neka bi živjeli sa njim, on u nama i mi u njemu i jedni sa drugim u takvoj vjeri, da gledamo jedni druge kao udove jednoga tijela, te da bismo i u Carstvu Nebeskom, a ovdje ga okusivši i stekavši, mogli zajedno da slavimo se svetim Simeonom, zajedno da se radujemo, zajedno da se ozrcavamo i pjevamo Svetoj Trojici, Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Amin Bože, daj.